Evo još lijepih vijesti nam stiže iz Udruge za školovanje pasa, vodiča i mobilitet u Zagrebu. Naime, u prvoj polovici godine korisnicima su dodijeljena čak 4 psa, a 7 ih je u socijalizatorskim obiteljima i pripremaju se za svoje nove zadatke. Dva od njih, odnosno dva četvronožna lijepa stvora su nam u studiju, a i naši gosti koji su došli s njima, to je gospođa Mira Katelenić, predsjednica Udruge, Hrvatske udruge za školovanje pasa vodiča i mobilitet. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledateljima. I gospodin Damir Vučić, instruktor istih tih pasa, dobro došli. A došli su nam i Max i Megi. Max i Megi su dole, evo, pod nogama. Max je ovaj lijepi labrador, je li tako? Je, labrador. Labrador koji su česti kao psi pomagači, ali moram priznati kraljevsku pudlicu ili kraljevskog pudla još nisam vidio u toj ulozi. Kako se, Damire, naša Megi snalazi? Megi se snalazi odlično. Ona je mladi pas koji je još uvijek na socijalizaciji, znači faza treninga još nije ni počela. Iako smo zadovoljni s njom, ona je u principu od svoje šteneće dobi već na svom poslu, iako ne radi znači zvanično, ali odlazi u znači, staračke domove, odlazi u dječju bolnicu i priprema se. Koliko je stara sad? Sada je blizu godinu dana. Aha, još je jako je ozbiljna i dobra. Još da. Je klinka, da. A gospođo Katelenić, vi imate vašeg psa vodiča, Maksa, koji nešto sad tužno cvili, ne znam je li žedan ili gledan. Ja mi znam, vruće. Malo mu je vruće. Mislim da je to u pitanju. Da, Maks je moj četvrti pas vodič. Koliko dugo ga već imate? 3,5 godine. Jel vas sluša? Pa dogovorimo se sve. Dobro, rekao sam, labradori su najčešća pasmina zapravo nekako. Do sada smo bar tako imali točno prigode o tome razgovarati. Za pudla, evo sad priput imam prigodu saznat da mogu i oni biti. Postoje li, dakle, i druge neke pasmine? Mogu li biti psi koji su mali, recimo, su veliki psi, a mogu li biti neki srednje veličine ili manji psi koji mogu biti vodiči? Zavisno od njihove uloge koju imaju. Kad je riječ o psima pomagačima, dakle tu su psi vodiči slijepih, pomagači osobama u invalidskim kolicima ili djeci s teškoćama u razvoju, najčešće se koriste labrador retriveri. I zbog svoje visokog stupnja tolerancije, privrženosti čovjeku i prilagodljivosti na različite situacije. To je ključan element. U posljednje vrijeme dosta često se koriste križanci labradora i kraljevske pudle. Aha. To je dosta prisutno vani. Kod nas još ne u tolikoj mjeri, vrlo su rijetki. A mi smo u udruzi odlučili jednu kraljevsku pudlu nakon testiranja i odabira u leglu prilagoditi za radionice za djecu hospitaliziranu u dječjoj bolnici u Klajčevoj. E, gospodine Vučić, sad nam objasnite koja je razlika između školovanja i dresure pasa. Pa to vam je u stvari isto. Isto? Isto je ista stvar, samo mi tako zovemo školovanje jer pristup je drugačiji, imamo, to je bitno. To sam upravo htio objasniti. Mi imamo znači nekoliko faza od testiranja štenaca pa socijalizacije u kojoj se sad nalazi Megi pa do školovanja. Mi zovemo taj dio, razdvajamo ih, recimo, znači socijalizacija kao nekakav dječji vrtić, a kasnije nakon toga je osnovna škola, pa je onda neki pas koji ide dalje. Znači, jedan pas vodič treba puno više vremena da bi bio odškolovan, dok bi jedan pas pomagač za nekog koji ima manju teškoću bio puno manje vremena treba. I tako da razlika između školovanja i dresure je samo u pristupu. Ovi psi su svi rađeni na motivaciju, znači nije sistem kao kod vojnih policijskih pasa i imamo dosta treninga koji je vezan uz zapovjede. Uz to, ne da. Samo zapovjede, nego i nagone, znači pas želi nešto, a naši psi uvijek imaju motivacijski. Ja sam sad upravo ulovila Megi kako gledala je sebe. Ona je gledala naš veliki ekran i sad se umirila, iako je na trenutak bila nemirna. Dobro, kako vi... I vi kao predsjednica, dakle i udruga, a i vi koji ste dreseri, znate kad se ošteni nekakav labrador ili pudl ili neko drugi, da će biti predodređen za psa vodiča ili psa pomagača? I se to može vidjeti? Da, nije to umotvorina u Hrvatskoj. Postoje testovi genetskih karakteristika pasa koji se primjenjuju
u dobi već negdje od 5 tjedana, 6 tjedana starosti pa sve do 8 tjedana. I tada se mogu vidjeti karakteristike koje su važne za ovu ulogu. Mi prije svega procjenjujemo njihovu mentalnu stabilnost, njihovu tjelesnu osjetljivost, reakciju na buku, privrženost čovjeku. Sve su to elementi koji su ključni, koji su ključni za kasnije tijekom socijalizacije da se priviknu na sve okolnosti u kojima živi čovjek i da bi kasnije instruktor mogao provesti obuku za onu ulogu koju će pas imati. Bez obzira da li će raditi kao pas vodič ili će raditi u obitelji sa djetetom koje ima različite razvojne teškoće, i onda se te vježbe prilagođavaju upravo i usmjeravaju na aktivnosti na tu teškoću koju dijete ima. Gospođo Katalenić, a koji su uvjeti da se dobije psa vodiča? Uvjet je da osoba koja želi promijeniti uvjete svoje mobilnosti i poboljšati svoju osobnu mobilnost izrazi tu naprosto želju i spremnost da prihvaća suživot sa psom. Jer pas nije bijeli štap koji je također ključno pomagalo za orijentaciju i kretanje slijepih osoba, koji ćemo ostaviti u kuti ako ga ne trebamo 10 dana, nije važno, po njemu može padati prašina, ali život sa psom zahtjeva brigu i njegu psa, o čemu u svim aspektima zapravo sudjelujemo mi kao korisnici. Nas se educira u onoj zadnjoj fazi obuke kako za sve komande koje je pas naučio tijekom školovanja, tako i upravo za brigu i njegovu psu. Pas je spas, evo to je i ovaj moto i logo koji vidimo na našem ekranu. No, gospođo Katalinić, vama je to Max četvrti pas koji je pas vodič. Jedno osobno pitanje, koliko ste vi sigurni zapravo kada hodate cestom da će on stat na raskrižju i da neće preći preko primjerice? Povjerenje je ključno. Bez povjerenja i dobre povezanosti između mene i mog psa ili zapravo bilo kojeg korisnika i njegovog psa pomagača, ne može se govoriti o radu psa za nas kao bića. Dakle, mi postajemo tim završetkom školovanja. I ja zaista vjerujem Maksu, to prvo, a drugo, ja orijentacijski pratim ono što se događa i znam sve one komande koje je Maks naučio na volanu, osjetivši ih. Volan koji je sad na leđima Maksa, aha, je ključan u mojoj ruci. I ja puno tih informacija dobivam preko volana, kroz njegove pokrete, i dovoljno sam, obzirom da je pozicija više bliže zadnjim nogama psa, imam dakle vremena iskoračiti ili se zaustaviti ako je u pitanju neka prepreka. Međutim, a kako on zna smjer kretanja? Oprostite što sam vas prekinula. Smjer kretanja utvrđujem ja. Primjerice, pas ima mogućnost izbora, pas vidi. Pas umjesto mene gleda i zaobilazi prepreke jer je naučen da prati i promišlja o prostoru i oslobađanju prostora i za sebe i za mene. Međutim, na primjeru je možda to najilustrativnije objasniti. Kad iziđem iz tramvaja na glavnom kolodvoru koji je većini gledatelja dobro poznat, pas ima mogućnost, ako će skretati lijevo, ići će prema pošti Branimirova. Ako će ići ravno, onda će ulaziti u zgradu željezničkog kolodvora. Ako će ići desno, onda dakle ide prema pothodniku. Dakle, ja određujem smjer i dajem komandu. Ili skrećemo lijevo, ili ćemo skrenuti desno, što i rukom pokazujem psu, ili ćemo ići ravno. U datom trenutku, upravo zato što on ima mogućnost izbora, a potrebno je da mene sluša i da moju zapovjed, odnosno
taj smjer kretanja određujem ja. Gospodine Vučiću, ovaj mladi pas još treba puno da tako rada. Koliko još treba Megi učiti, školovati se da bi bila pas vodič ili pomagač? Pa evo, mi se nadamo da će do kraja godine ona završiti školovanje. Ona je sad stara godinu dana. Prošli tjedan je sterilizirana, zato je malo nemirna. I do kraja godine znači bi trebala biti terapijski pas. Moram naglasiti da će ona biti pas koji će ostati kod nas u udruzi, koja neće biti dodijeljena nijednoj obitelji, jer već dugo tragamo za takvim psom i s njom smo jako zadovoljni. Kažem, ona već pokazuje jako dobre rezultate u radu i mislim sljedeću godinu da će početi raditi kao terapijski pas. Dobro, oni rade kroz cijeli svoj život, to je suživot, ali oni moraju paziti i raditi. Idu li u mirovinu? Naravno da idu. Naravno da idu. Može vam to možda bolje objasniti gospođa Mira, jer ona je umirovila već tri psa. Pa da, što se događa sa tim psima? Koliko je radni vijek? Prosječan radni vijek psa pomagača je 7-8 godina. To je i zakonom definirano. Kako u Hrvatskoj, tako i u drugim zemljama. Jer se promišlja o tome da pas počinje raditi otprilike oko 2 godine bude star kada započinje svoj rad. Još 7 godina, to je 9 ukupne starosti. Ako to pomnožimo sa ljudskim godinama, doći ćemo na ono razdoblje između 60 i 70. Taman. Da, da. Pse umirovljujemo i udruga o njima brine dok god su oni živi. Naravno, u dogovoru sa korisnikom ima pasa koji ostaju u obitelji, široj obitelji korisnika, ili udruga pronalazi obitelj gdje ih udomi. Ali kao civilnu osobu, ne kao više psa koji ne, radi. Kao kućnog ljubimca. Da. Ali kako se vama bilo oprostiti od tih pasa? Ipak su oni s vama proveli puno godina. Pa to je uvijek jako, jako teško. Pogotovo kada se dogodi po prvi puta, onda je to čovjeku velik šok. Kad se ponavlja, naravno, već neka iskustva čovjek ima i na neki način se priprema na to. Ali uvijek je to teško i stresno. Međutim, život me tjera. Ja moram živjeti. Ja ne mogu prestati živjeti zato što moj pas već sad ima 9,5 godina i ne može više raditi. Čovjek je u procjepu onda toga da li ta starost i primjećujemo da je otežano kretanje, da pojavljuju se i određene bolesti i zaista zaslužuju mir. Život narednih 3-4 godine prožive kao kućni ljubimci i to im je svojevrsni odmor i odmak od svega što su radili. I nagrada za ono što su činili kroz cijeli svoj život. Hvala vam lijepa na gostovanju. Megi tebe gleda. Vidim kako Megi stalno tebe gleda. Ali vidim da je Maks njušnjofa. Dakle, ljubav se rodila. Dakle, tebi, Maks, želimo još puno uspješnih godina rada, a Megi, naravno, da se dobar početak nauči, rada. Da, dobar početak, naravno. Da, svakako. Hvala vam lijepo i vama što puno zadovoljnih korisnika, evo, koji će u budućnosti... A mi ćemo vas i dalje pratiti, naravno. Hvala vama za mogućnost predstavljanja naših pasa pomagača široj javnosti. Hvala lijepo, gospodine Splita. Hvala vama. Hvala vam lijepo.